Dobro večer, cijenjeni gledatelji i ljubitelji sporta. Dobrodošli u još jednu emisiju Pun pogodak i večeras se družimo sa sportskim temama uživo iz studija Slavonske televizije. Ostanite s nama jer bit će vam, vjerujem, zanimljivo. Imamo i dva nogometna gosta. Večeras nogometna tema će uglavnom biti elitni razred Supersport HNL-a i prva nogometna liga Supersport HNL-a. Dakle, isto tako pričat ćemo i o odbojci, košarci i futsalu, pa i o ritmičkoj gimnastici. Bit će tu doista sportova koji su obilježili ovaj vikend, ali prije svega onaj elitni razred nogometa. Uključit ćemo nešto kasnije i vas uživo emisiju, pa ćemo otvoriti telefone da postavite pitanje našim gostima. Odmah ćemo krenuti sa mojim prvim gostom. Meni je drago pozdraviti kapetana NK Osijeka Vedrana Jugovića. Vedrane, dobro ti večer, dobrodošao u našu emisiju. Hvala na dolasku, prije svega, iako evo, nije sigurno lagano između Gorice i Hajdukovića. U srijedu je nova utakmica i derbi i taj je poraz na kraju što je težak ispao protiv Gorice. Hvala ti na dolasku. Nema na čemu i dobro večer tebi, Dario, i svim gledateljima. Znam da nije naravno na tebi da pričaš o situacijama koje su bile i digle prašinu uopće, to ne po prvi put poslije ovih utakmica, ali uz to što ćemo malo pričati o utakmici u Velikoj Gorici, kako ste uopće doživjeli taj način na koji ste izgubili, naravno te pogreške sudaca koji su bile nakon dvije prospane noći, jel možeš to reći kao kapetan i igrač da ste oštećeni i da jednostavno to nije učestala situacija da se događa na nekim drugim utakmicama, te odluke koje su bile rubne, a išle na štetu Osijeka, jel? Pa dobro, s ove pozicije u kojoj se ja nalazim kao igrač koji može snositi sankcije za neko javno iznošenje svog mišljenja, naravno da mi nije lako reći sve što mislim. Međutim, mislim da smo svi vidjeli šta se događalo na toj utakmici. Međutim, kažem, imamo manje 48 sati je već do iduće utakmice i ako budemo i dalje fokusirani na te stvari, neće biti dobro. Moramo to staviti iza sebe šta god je bilo. A naravno, trebamo dati do znanja da nitko od nas nije ni glup, ni slijep i tako mislim je da je to svima jasno. Tako je, da, i odmah ću reći, nisam na početku spomenuo kako smo mi htjeli imati večeras u emisiji šefa sudačke komisije Bruno Marića, kojeg smo još jučer kontaktirali. On nam je samo odgovorio da neće ništa javno davati izjave za sada, da će to više pričati drugi put, ali da će ići priopćenje. Nažalost, to priopćenje još uvijek nismo vidjeli. Kada o tome pričamo, Vedrane, znači vidjeli smo reakcije na TV-u stručnjaka koji su komentirali da je sve bilo po pravilima, ali doista nećemo se sad ni vraćati na te situacije. Osim toga je bilo još i ti kao kapetan si primjerice na prvi svoj prigovor dobio žuti karton i neke situacije drugih Osijekovih igrača su bili žuti kartoni odmah pri prvom kontaktu ili nekakvom prigovoru. Dakle, sudac strukan koji ima puno iskustva i puno utakmica je sudio Osijeku, doista svi oni sa strane gledatelji su mogli vidjeti u kojem to smjeru ide. Jesi li ti na terenu možda osjetio da je to jedan od razloga pada, jer nije prvi put da se Osijek tako raspao nakon primljenog gola, ali vi ste nakon tog primljenog gola u nezgodno vrijeme u sudačkoj nadoknadi odmah krenuli jako dobro i drugo poluvrijeme i taj gol mjere za koji je poništen zbog rubnog zaleđa. I onda se naravno kad se otvorite dogodio taj drugi i treći gol. Jel misliš da je to više i psihološki bilo, jednostavno igra, ekipa krenula va bank pa se dogodile te greške u obrani? Pa dobro, dogodi se. Kad vijaš rezultat, sigurno da moraš malo ostaviti, moraš se postaviti malo rizičnije, znači mora tu biti više igra sa više rizika. Pokušavali smo, kao što ste i rekli, dobro smo i ušli u taj drugi dio, zabili i taj pogodak koji je poništen, imali još neke situacije. To je sve se događalo kod rezultata 1-0 gdje bi izjednačili, tako da nismo uspjeli, međutim mi kao ozbiljna ekipa ne smijemo si dozvoliti svejedno da se tako raspadnemo, da primimo još dva pogotka, jer nije isto izgubiti na kraju krajeva i 1-0 i 3-0, ali kažem, vjerojatno ako smo pametni ćemo naučiti iz tih stvari, a svaka škola se skupo plaća, mi smo platili sad ovu opet, ponavljam, skupo, a s druge strane, također da je bio i tu prisutan taj neki psihološki efekt sigurno od svega što se događalo u utakmici. Tako je, slažeš se i ti možda da je Osijek kao rijetko kada puta u Gorici gdje ima negativan rezultat po tradiciji ušao jako dobro u utakmici. Ono što je trener najavio bitno je učinio, se stvarno kontrolirali susret, imali ste posjed lopte, niste im dali praktički nijednu šansu do te nadoknade i tog auta. I šteta što to niste okrenuli golom za vodstvo. Pa baš tako, dobro smo ušli u utakmicu, dobro je to izgledalo na terenu, onako nismo im previše toga dali, a mi smo opet imali nekoliko dobrih izlazaka, dobrih situacija.
Međutim, u neko najgore vrijeme što se kaže u nogometu smo dobili glupi gol, gol koji je nedopustiv, znači iz auta, prije svega iz našeg auta prethodno, gdje ne očistimo situaciju kako spada, ali kažem, eto, to su onako dosta vezane greške, nekolicina igrača, cjelokupna ekipa, kao ekipa moramo puno bolje djelovati u tim trenucima i puno koncentriraniji biti na tim, ajmo reći, prekidima, jer aut je isto svojevrsni prekid, tako da eto, iz auta smo praktički dobili gol. Tako je, vratit ćemo se sad evo malo i na tebe, na toj barem prividno toj poziciji lijevoga krila na lijevoj strani gdje si igrao i zapravo gdje te trener stavio protiv Istre. Sad se vraćamo na tih 7 dana unazad, već doista si bio ne samo junak dana, nego junak tjedna nakon onog hat-trika protiv Puljana koji si ostvario prvi u karijeri, jedna sjajna utakmica, sjajan dan za tebe gdje si doista doživio ovacije punoga stadiona. Jel se sad, Vedrane, evo i nakon tih 7 dana i nakon toga osjećaš nekako još bolje, još mlađe, još motiviranije da sad nakon toga što si doživio da igraš nekako, da doživljavaš neku novu mladost na terenu? To barem tako izgleda po tvojoj energiji, fizičkoj moći, trkačkoj što pokazuješ na terenu. Pa dobro, gledajte, ja sam igrač koji je stvarno, mislim, uvijek davao sve od sebe. I kad su bili tu lošiji dani i kad je možda kvaliteta izvedbe bila lošija, ja stvarno sebi nisam nikad mogao nešto prigovoriti po pitanju voljnog momenta. Mislim da sam tu stvarno uvijek bio na razini, da su to treneri kroz moju karijeru, a bilo ih je više od 15-20, da su to prepoznavali i da su da na kraju nije ni slučajan broj i utakmica u mojoj karijeri. I to što sam se u svakom klubu zadržao stvarno dugo, što sam na kraju krajeva promijenio samo 3 kluba u karijeri, tako da meni je izuzetno to bilo onako, kao što sam i rekao u onom intervju poslije, izuzetno me to sve dirnulo, značilo mi je to, potvrdilo je onako da ipak da sam dao nešto Osijeku i izuzetno mi je drago zbog toga i ponosan sam, jer ako sam igdje htio to postići, to sam htio kući u svom gradu pred navijačima za koji klub ja i volim, i ja sam dio isto tih navijača i bio i bit ću poslije karijere, tako da stvarno mi je to bio onako dan za pamćenje. Pa kako ne, još gledamo te detalje poslije kada si bacio jedan od svojih, neću sad spominjati koliko i dresova koji si zapravo i poklonio navijačima i sve, ali jedna još lijepa poruka zapravo je bila i tvoja obitelj na stadionu, znači sve prijatelje koji su to pratili i doživjeli tu tvoju emociju, taj veliki, veliki nastup, tu su bili i djeca, dakle Noa i Nika, sin i kćerka, tako koji su tatu gledali uživo i ponosno poslije slavili s tobom. Pa jesu, da, i oni su sigurno ponosni, tako i cijela moja obitelj, bilo je tu i još suza u obitelji, emotivno su to svi proživjeli, to je onako jedan dan stvarno koji je čak i okrunio, ajmo reći, tu moju dugogodišnju karijeru, tako da meni je samo još jedna potvrda da sam još uvijek na dobroj razini i da ja još uvijek mogu igrati na zadovoljavajućem nivou, da mogu pomoći ekipi. Kako ne, ti ćeš biti naš Luka Modrić, jel tako? Ako Luka može i Vedran, zašto ne? Ali Vedran je još jedna samo možda rečenica što se tiče i te utakmice. Mislim, to smo već i pričali, prošli to, zapravo ti se kapetanski ponašao i u tom susretu. Jednostavno, kad si čuo i huk tribina, nakon ta dva gola da izvedeš 11-era, znamo kakve su probleme prošle sezone imali s 11-ercima i jednostavno tu nisi uopće razmišljao kad su te svi povukli, da hoću, zabit ću, to imao si jednostavno imao si taj osjećaj da će to biti treći gol, jel tako? Pa dobro, puno ga je lakše izvesti u toj situaciji kad si već postigao dva zgoditka, tako da je psihološki s te strane meni bilo jednostavnije možda nego bilo kojem drugom igraču na terenu u tom trenutku izvesti taj 11-terac. A ukazala se opet prilika za prvim hat-trikom još na Opus areni pred navijačima koji su također prepoznali tu situaciju. Suigrači su prepoznali, kojima se isto zahvaljujem. Tako da bilo mi je puno jednostavnije nego da je rezultat bio neki onako da je bio tjesan rezultat, pa da je to bio neki 11-terac koji odlučuje o izravnom rezultatu. A nadamo se da neće biti još jedini hat-trik, da će biti još koji hat-trik. Zašto daj Bože. Ne? Igrat ćeš još, daj Bože. Bože. Evo, mi ćemo polako otvoriti telefone za gledatelje ako se žele uključiti u emisiju, postaviti nešto, nekakvo pitanje našem gostu, kapetanu NK Osijeka, Vedranu Jugoviću, jer dolazi nam i već u srijedu Hajduk i to nisam već napomenuo, vjerujem da znate i pratite kako su ulaznice sve već rasprodane, danas i nema
više, bit će rasprodana Opus Arena u sredu, 203-444, 203-666, pozivni za Osijek 031. Vjera, ne okrećemo se da Hajduku, doista nema puno vremena i zato vjerujem da ćete brzo zaboraviti ovaj poraz u Gorici. Dobili ste Hajduk nedavno na Poljudu, neće to možda biti ista utakmica, što misliš kako će biti u sredu? Oni su više u krizi igre i rezultata, ali više čak i igre, ali neće biti lagana utakmica. Pa sigurno, to je još jedan ovaj derbi, neće biti ni malo lako. Sva sreća nakon ovoga da dolazi tako brzo utakmica, ovaj, da možemo cijeli taj naš fokus prebaciti na utakmicu sa Hajdukom. Kao što sam čuo i vidio, stadion je već rasprodan, mislim da će biti fantastična atmosfera, kao što je ove sezone svaka utakmica na Opus Areni. Stvarno, hvala navijačima što dolaze u velikom broju podržavati nas i jednostavno mi s našim pristupom, a na kraju krajeva i sa rezultatima, moramo to vratiti. Jel vjeruješ sada da ekipa neće imati tih psihičkih problema kao možda nakon onog derbija s Dinamom, kad su isto, znamo kako ste izgubili zbog odluke sudaca i VAR sobe i onda je zaredao taj nekakav niz nakon one stanke negativnih rezultata, da će se sad ekipa brzo dići i da ćete se vratiti pobjedom, ajmo reći? Pa mislim da je drugačije. Kažem, imali smo taj period je bio i ona dana i to sve skupa je bilo onako par nekih negativnih stvari, ali sada smo bili onako u dobrom nizu. Dogodilo se to što se dogodilo u Gorici, nažalost, ali evo, imamo već vrlo brzo priliku za ispraviti i mislim da čak kako bi ovako, kada gledam slačionu, imamo osjećaj da stvarno dečki jedva čekaju tu utakmicu da popravimo to što smo izbrljali za vikend. Vjerujem da evo, trener Zekić, već i par puta smo i o tome pričali kada je došao, znači što je to novo donio u ekipu i on je sigurno dobar, ajmo reći, stručnjak u tom dizanju ekipe, psihološki to je već pokazao nakon one promjene koja je bila i vjerujem da će na tome dobro poraditi sad u ova dva dana, odnosno sutra i do te utakmice, da će pripremiti dečke, da budete totalno fokusirani u glavi da odigrate najbolju moguću utakmicu. Da, pa sigurno, gledajte, igrači se ne može lagati, to je jedan onako iskren čovjek, čovjek koji je isto također dosta emotivan i koji ne može sakriti svoju emociju prema ovom gradu, prema ovom klubu od prvog dana. I to mislim da igrači osjete, da je to jako puno prenio i na ekipu, kao i u onoj utakmici prethodno što je Ivo Smoje također napravio. To su ljudi koji vole Osijek i koji i ako budu napravili neku pogrešku tu i tamo, ja sam milijun posto uvjeren da će to biti u najboljoj mogućoj namjeri za nogometni klub Osijek, jer stvarno njihova ljubav onako se vidi na svakom treningu, u svakom razgovoru, na svakom sastanku, tako da mislim da je, što se tog dijela tiče, da je stvarno NK Osijek na dobrom putu. Vjerujemo da evo, mi ćemo još jednom ponoviti telefone. Ako gledatelji nisu vidjeli na našem ekranu, slobodno se uključite u emisiju. Tema je nogometni klub Osijek, gost kapetan NK Osijeka Vedran Jugović, 203-444, 203-666. Nazovite i pitajte nešto, najavite možda utakmicu protiv Hajduka zajedno s nama. Vedran je ovdje sam se sjetio što je Zekić pričao već poslije one prve utakmice, kako su neki igrači bili ljuti što su izašli van ili što ne igraju to. Možeš i ti biti kao pravi primjer njima kao kapetan kad si i protiv Istre ušao s klupe, znači nikada se nisi ni bunio kad utakmicu nisi počeo u prvih 11 pa si i ulazio, znači kad oni vide da i kapetan može igrati pa ući drugo poluvrijeme, tako da za svakog će biti šansa i ti igrači koji uđu nekada donesu promjenu. Jel vidiš da je tu sad možda zdrava konkurencija, da nema onih koji su ogorčeni možda što ne igraju, nego da je to pozitivna konkurencija? Pa mislim da je puno bolje po tom pitanju, sigurno da je tu veliki napredak, sigurno da ima još mjesta za napredak na tome. Onako ima tu uvijek u sportu ima dosta ega i to, međutim što prije dečki u slačioni shvate, ali mislim da većina njih shvaća da je najbitnije ono što je na prednjoj strani dresa, a samim tim onda kasnije puno više vrijedi i ono što je iza, tako da bit će nam svima puno bolje i ako mi kao slačiona budemo se držali skupa i na tom tragu, mislim da stvarno ćemo stvoriti jednu onako baš pozitivnu konkurenciju, što već sada je, i da će to samo biti jedan dodatni plus. Odlično, imamo gledatelja koji čeka na liniji. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Igor je na liniji. Igore, dobro večer, izvolite. Imate li neko pitanje za našeg gosta Vedrana ili... Apsolutno, je veliko poštovanje Vedrane. Ovo, imam jedno za tebe pitanje. Dokad misliš igrati profesionalni nogomet?
Ok, hvala Igor, evo na pozivu, znači osjećaš se odlično, evo pitanje našeg gosta Igora, vjerujem da još dosta godina, je li tako? Pa, nećeš brzo, nogomet je moja ljubav i dokle god ja osjećam da mogu i dok tijelo mi dopusti, dokle god osjetim da doprinosim ekipi, dotad ću biti na terenu ili pored terena, uz njih najmanje bitno, ali davat ću sve od sebe. Vjerujem da i hoćeš i to doista pokazuješ kako sad već daješ i pravi si primjer i pravi kapetan, da sad ne idemo više i u tu priču jer smo stalno već to i prošli. Mislim da su i gledatelji, navijači, svi oni koji su i vidjeli, koji možda i nisu bili toliko uvjereni u ono što značiš za ekipu, da su se to sad i uvjerili u ovoj sezoni na ovoj posljednjoj utakmici, pošto nam vrijeme brzo ide u Hajduk, moramo to Vedrane isto. Mislim, uopće ne treba spominjati njihovu momčad i koje su slabe, koje jače karike, znamo u čemu su jaki, ali vi ste prepoznali već to, igrali ste s njima evo i nedavno i vjerujem da ćete znati naći taj recept i da će to biti utakmica koja će biti vama po mjeri, jel? Pa sigurno, već smo se dotakli toga, znači i tamo smo odigrali stvarno jednu kvalitetnu utakmicu, ne tako davno, tako da nema razloga, pogotovo pred našim navijačima, da u najmanju ruku ne bude to na istom energetskom nivou koji smo i tamo prikazali, borbenošću i htjenjem moramo onako moramo biti mi ti koji će dominirati, a za ostalo sigurno tu će se pobrinuti za ideju igre i šef i stručni stožer i kažem, volio bi samo da se nakon utakmice priča o nogometu, eto, to mi je jedina želja. Naravno, koliko je već ovog puta bilo uvijek priče o tim sucima i što je nevjerojatno je to, da se sad ne vraćamo na to koliko je taj, ajmo reći, VAR, kada gledaš gdje bi trebao pomoći kroz neke krivih odluka sudaca po ponovljenim kamerama, zapravo sklon manipulaciji, ili tako znači, ali nećemo sad u to više ići, nadamo se da se ponoviti neće. Moram te pitati općenito, još vidimo sad kakva nam je liga, nećemo pričati o nekakvoj kvaliteti, ali nikad i dugo nije bilo ovako izjednačeno, ti si godinama igrao i prije da jednostavno onako i Dinamo nije u formi, Hajduk nije, Rijeka je sad na prvom mjestu, ali isto ne pruža neke bajne partije. Vedrane, jel vjeruješ da Osijek se opet može vratiti? Pa ne samo sad, ako pobjedi u srijedu Hajduk i ove utakmice koje su ostale do zimskog razdoblja opet uđe u seriju, nego čak i u zimskom roku ako se još pojača, jel može konkurirati za sam vrh? Pa naravno da može, mislim i dalje je to sve tu blizu, niko nije odmaknuo. Kao što vidimo koliko možda se priča da ti klubovi, ajmo reći, iz velike četvorke nisu u formi, toliko treba isto reći da su i ovi ostali klubovi stvarno s godinama podigli kvalitetu svojih igara i kadrova, tako da liga je izjednačena, znači treba ići stvarno, to je ona floskula od kolo za kolo, ali tako je, znači maksimalni fokus i koncentracija samo na svaku iduću utakmicu, pa ćemo vidjeti gdje će nas to dovesti. Odlično, imamo još jednog gledatelja, evo i posljednji ćemo pustiti večeras u emisiji. Dobro večer, se čujemo, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Čujemo se, ali? Čujemo se. Ja bih pitao samo Vedrana jednu stvar. Kao gledatelj, primijetio sam zadnji red Osijeka, znači zadnji red. Dosta na terenu kad gledate na TV-u i na utakmici, dosta se ponašaju indolentno onako. Ne znam, ja ulazim u bi, ne bi i tako dalje. Govorim samo zadnji red, ne o malo reći. Znači, zadnji red. Mislim, je li je to netko vidio u klubu, a to se isto dešava i u našoj reprezentaciji i zato dobijamo golove u svim produžetima. A to ste i sami svjedok, vidjeli ste da to se i oči dešava. Da li je to mentalitet i to bespremni igrači za takve utakmice. Hvala lijepo. Hvala na pozivu. Mislim da ako si mogao čuti gledatelja, pitao je za zadnji red. Dakle, da su, kako je rekao, indolentni, nesigurni. Da. Kako bi to opisao? Tu se i mijenja malo formacije i drugi je trener sada. Probao je, imamo 4 stopera koja imamo, jel tako? Ali mislim da, evo, tvoj odgovor. Pa gledajte, onako dosta je tu bilo, što kažete, puno rotacija od početka sezone. Nije lagano ni u početku pogotovo bilo je tu nekih jezičnih barijera. Stranci, jedno vrijeme zadnja linija, da, bila svi stranci. Onako, tako, da, teško je to možda bilo malo ukomponirat. Međutim, onako, teško je sad tu uvijek ugoditi svima. Znači, ako igraju jednostavno, onda vrlo često budu kritike da se samo nabija. A ako pokušaju napraviti neki višak ili nešto, onda dođemo do kritika da su, ne znam, indolentni ili da su, ne znam, prezaigrani.
Možda tu neku sredinu naći, ali ja mislim da u zadnje vrijeme to, ovu utakmicu smo dobili golove iz, kažem, iz stvarno glupih situacija gdje je cijela ekipa zakazala, da. Ali moram reći i stvarno pohvaliti da u zadnje vrijeme naša obrana stvarno igra vrhunski, i Bralić, i Duarte, i Manev, i da su stvarno, pa eto, osim tog gola protiv Istre što smo dobili na kraju, mislim da 3 ili 4 utakmice nismo ni primili pogodak, tako da i to je pokazatelj da su stvarno na dobroj razini bili. Tako je, da, onda prije nećemo se sad vraćati, se igrao malo i previše otvoreniji nogomet po Tomasu, i naravno da je cijela ekipa pa išla gore. Pa teže je bilo automatski njima, bili su na većem prostoru, tako da teže je tu došli, onda vjerujem da će to biti se bolje, pošto doista već vrijeme sura, samo posljednje pitanje, Vedrane, navijači, evo sve ih je više, bilo ih je dosta i u Gorici, idu na gostovanja, stvorila se opet neka euforija, uopće, neka veća euforija, nema sumnje da će oni biti u srijedu, velika podrška i s juga i s istoka, i da ćete čuti njihovo navijanje, i vjerujem da ćete ih na najbolji način pokušati i na kraju nagraditi. Pa očito, to nam je dužnost, oni će tu biti sigurno, oni su tu uvijek, osjete i oni, ja mislim, isto emociju i ljudi koji su se vratili i nas, sada da je to neka nova energija, da drugačije izgledamo, i ja sam siguran da ćemo, da ćemo im to na terenu, tu njihovu podršku zna cijeniti, da ćemo to vratiti na najbolji mogući način. To vam doista želim, Vedrane, da se to i ostvari, da ti ponovo budeš, ako ne i junak, da barem i zabiješ gol i da budeš učesnik u toj novoj pobjedi, da opet trčiš prema tribinama i slaviš s navijačima. Sretno u srijedu. Hvala. Hvala puno na gostovanju u emisiji. Evo, cijenjeni gledatelji, bio je to naš dragi gost Vedran Jugović, kapetan NK Osijeka. Ne treba vas uopće pozivati na tu utakmicu u srijedu. Nažalost, svi ovi koji niste mogli doći do ulaznica, vjerujem da će vam biti zbog toga žao, da ćete bijelo plave pratiti preko TV ekrana. Mi ćemo naravno posebno to još i najavljivati i pričati o toj utakmici u našim sljedećim emisijama. Mi ćemo i dalje pričati o nogometu, ali prije našeg sljedećeg nogometnog gosta ponudit ćemo jednu sportsku priču, blok prvenstvenih utakmica, prije svega odbojke. Derbi se igrao sinoć u Gradskom vrtu, Mursa, Mladost, dvije najjače odbojkaške momčadi, nažalost u 5 setova su Zagrebčani odnijeli pobjedu. Vrijednosnice Osijek, nova pobjeda, igrači Futsal Osijeka su dočekali Torcidu, pogledajmo priloge pa ćemo se vratiti u studio. Nakon 5 pobjeda odbojkaši Zdrave doživjeli su prvi poraz u Superligi. Bolja je u maloj dvorani Gradski vrt bila Zagrebačka Mladost, koja je do 2 boda došla nakon 135 minuta uglavnom izjednačene igre. Bilo je tu puno preokreta s jedne i druge strane, vraćanja u utakmicu, ali prije svega sjajnih poena i kvalitetne igre s obje strane, u kojoj je mogla uživati osječka publika koja dolazi u sve većem broju. I ne samo to, bučna je podrška domaćih navijača s kojom Mursa ove godine s pravom može računati na borbu za sami vrh i trofeje, jer i utakmica s najboljom našom ekipom potvrdila je da narančasti imaju za to kvalitetu. O pobjedniku su odlučivale nijanse. Mursa je dobro otvorila susret, dobila prvi set, imala i set loptu za 2-0 u drugome, što bi utakmicu odvelo pred pobjedu Osijeka. Ali su na kraju to ispustili i Mladost preokreće na 2-1, da bi se Mursa opet vratila na 2-2. I onda je u 5. setu iskusniji prvak ipak bio mirniji, precizniji, bolji i slavio s konačnih 15-11. Bili su mirni na kraju seta u završnici i eto, to je presudilo ovog puta. Čestitam im na pobjedi, čestitam svojim dečkima na igri. Nismo bili dobri, ja prvi preuzimam maksimalnu odgovornost. Nisam dobro vodio ekipu, nisam odradio svoj posao dobro. Naučit ćemo iz toga svi zajedno i idući tjedan nam stiže, to jest idemo u Centro Metal, već je nova utakmica, nema tu puno prostora za plakat. Idemo dalje, sezona je duga, mrtvi pod navodnicima se broje u 5. mjesecu. Bili smo za ostatku cijeli drugi set, vratili smo se, imali smo set loptu, jel, i jednostavno taj niz grešaka, jel, prije sami povratak, jel, i ta ključna lopta koju trebamo riješiti, to nam je falilo. Jel. Kad je utakmica u prvom setu, dok smo držali tu koncentraciju, imali smo sve u svojim rukama, bez obzira što je bio set gust na razliku, ali kažem, ovakve prilike kao u drugom setu što se ponude, pogotovo nakon što se vratimo iz rezultatskog zaostatka, moramo osvajati, znači, jel, tu vraćamo ekipu u život. Mursa je sklona dosta padovima u igri, ističe Tepert, i te stvari trebaju popraviti kako bi u jačim utakmicama na kraju izlazili kao pobjednici. Osjećani ipak vjeruju u velike stvari ove godine i žele uzvratiti mladostašima za gubitak finala za prvaka, u kojim su pak imali vodstvo od 2-0 u pobjedama. Svima nama je ostala gorčina od prošle godine, da ćemo sve od sebe da se to ne ponovi. Kažem, moramo raditi puno, opet ponavljam, daleko je 5. mjesec, ovo je tek početak odmirivanja snaga, idemo dalje i jače.
Mursaši su sada s prvim porazom pali s liderske pozicije, vode Mladosti Ribola Kaštela sa svim pobjedama, ali sezona je duga i bit će zanimljiva borba za naslov prvaka. Osjećanima slijede dva gostovanja kod Centro Metala i Medicinara, a onda u novom derbiju u Gradskom vrtu za 3 tjedna dočekuju momčad Ribola Kaštele. Osječki košarkaši nakon 5 odigranih kola prve lige uvjerljivo su prvi na ljestvici sa svih 5 pobjeda i 10 osvojenih bodova u konkurenciji 14 klubova. Svoj pobjednički niz brokeri su nastavili protiv Gorice u Gradskom vrtu koju su svladali rezultatom 84-77 tek nakon produžetaka i bila je to doista zanimljiva utakmica. Bjeloplavi nisu dobro ušli u susret, mučili su se u prvoj četvrtini sa šutem koji je bio slab i gosti su do kraja prvog poluvremena imali čak plus 18. U zadnjoj četvrtini brokeri su napravili preokret. 26 sekundi prije kraja, koš faulom Kujundžića vrijednosnice prelaze u vodstvo za 64-62. No gosti izjednačuju poenom nakon isteka vremena te slijede produžeci. U prvom je bilo izjednačeno, dok su u drugih 5 minuta nastavka Osječani bili bolji i na kraju zasluženo slavili. Osijek je odigrao sjajnu utakmicu, na kraju igrači pokazali karakter i vratili se iz praktički izgubljene utakmice i velikog zaostatka. Opet je najbolji igrač bio Robert Kujundžić sa 23 koša, Ešton je zabio 19, a Primorac 16 poena. Kod gostiju najbolji je bio bivši broker Porobić sa 22 koša. Osječani vode usamljeni na vrhu ljestvice sa svih 5 pobjeda, ispod njih su Kvarner i Zagreb. Sljedeću utakmicu brokeri igraju u Omišu protiv domaćeg Omiš Čagalj Tursa. Torcida je imala bod više od Osijeka na 7. mjestu na ljestvici i bio je to derbi začelja u kojem su domaći bijeloplavi imperativno tražili pobjedu svoju drugu ove sezone. Bila je to izjednačena utakmica barem prvo poluvrijeme kada su golovi padali jedni za drugim, a na kraju je bilo 2-2. Osijek je u nastavku pao, ozlijedio se dvostruki strijelac Damjanović, a i prije toga Osijeku su nedostajala još 3 vrlo važna igrača. Osim Damjanovića, gol za Osijek u nastavku postigao je Jakov Jurišić, bilo je na kraju 7-3 za Torcida. Mislim da smo prvo poluvrijeme dosta dobro odigrali na visokom nivou, što i govori rezultat da smo bili u egalu cijelo prvo poluvrijeme. Nažalost, desio nam se i taj hendikep u prvom poluvremenu, naš jedan jako bitan igrač i na kraju i strijelac, prva 2 pogotka, Domagoj Damjanović se ozlijedio. Nažalost, drugo poluvrijeme nije mogao konkurirati za sastav na parketu. Drugo poluvrijeme smo srljali, išli smo, što se kaže, iz greške u grešku, bili smo nestrpljivi i na kraju nas je to i koštalo gubitka sva 3 boda na našem domaćem parketu. Osijeku nedostaje okosnica ekipe i sastav je dosta oslabljen, te se teško nositi s konkurencijom u elitnom razredu ove sezone. Na početku ove sezone imali smo dosta širok roster igrača, nažalost spletom okolnosti, što zbog odlazaka, što zbog ozljeda, ostali smo sa skraćenom rotacijom i mislim da je to nedostatak koji sad u ovom trenutku teško možemo nadoknaditi, što na kraju i potvrđuju rezultati na samom parketu. Prije svega odlazak Pandurevića koji je jako dobar i nedostatak koji se desio, mislim da je to jako velik nedostatak koji trenutačno ne možemo nadomjestiti. Stoga bit će jako teška borba za ostanak ove sezone, odnosno 8. mjesto koje vodi u play-off kao i prošle godine. Posebno su teška sljedeća 2 protivnika. Osijek gostuje kod vodećeg Skvera, pa i na Zrinjevac dolazi prvak Olmisum. Bjeloplavima je pod hitno potrebno koje igračko pojačanje. Evo, vidjeli smo sportske dvoranske uglavnom rezultate i utakmice. Vraćamo se na nogomet i pričamo o Supersport prvoj nogometnoj ligi, dakle drugom rangu natjecanja koji nismo još i pratili ove sezone. Vjerujem da znate svi situaciju, bude i u prijenosu. Dakle, veliki derbi se sada igrao, Zrinski Vukovar, Zrinski iz Jurjevca je doista osvježenje nakon ulaska u tu prvu ligu. Evo ih, lideri su na ljestvici. Vode sada 2 boda, bilo i 5 više, Šibenik je danas pobijedio. Više o Zrinskome, o toj prvoj nogometnoj ligi, o ambicijama i evo svemu što se događalo u dosadašnjem dijelu sezone. Mi pričamo sa glavnim trenerom Zrinskog Osječko 1664 iz Jurjevca, Igor Budiša. Igore, dobrovečer, dobrodošao. Jedno 2 godine se nismo vidjeli, tada si bio na nekoj drugoj klupi, u nekoj drugoj ulozi. I čestitke na ovim rezultatima, čestitke na pobjedi protiv Vukovara. Hvala lijepo, pozdrav svim gledateljima. Da, baš mi je danas rekla žena da točno nisam bio 2 godine ovdje. Eto.
Tako je, da, onda si vodio i djevojke prvakinje ŽNK Osijek, ali evo sad jedno novo iskustvo, naravno u Zrinskom, jedan sigurno i za tebe veliki izazov i to ćeš mi nešto kasnije ispričati. Jesi li prije svega, Igor, očekivao ovakav skok od samoga početka da ćete biti prvi na ljestvici? Tu je Šibenik koji je isto vrlo, vrlo kvalitetna ekipa i bori se za povratak u elitni razred, ali jesi sigurno vjerovao si svoj momčadi da ćete biti već nakon ovog dijela sezone na prvom mjestu? Pa jasno da je to vrlo teško bilo u početku, da ja odmah mogu biti direktan i reći da to će doći vrlo lako. Ovo jasno da to nije bilo realno. Mi smo se opredijelili da idemo iz utakmice u utakmicu. Ovo sve do sad što smo napravili, mislim da nadilazi sva neka naša očekivanja. I kažem, idemo utakmicu po utakmicu pa ćemo vidjeti. Da, prvo mjesto 9 pobjeda, 2 remija, samo 2 poraza, dakle sjajan bodovni učinak, igrate kompaktno, igrate na rezultat, vidjeli smo onako da se vide i taj rukopis nekako to i na terenu da momčad točno zna kako i što radi, u kojem trenutku i vjeruješ li, Igor, prije svega da će ta forma biti i u nastavku sezone, znaš da se neće dogoditi sad i nekakav, pa tu je dobro možda i taj zimska stanka gdje ćete vi možda još ili hoćete ili nećete mijenjati igrački kadar, hoćete li se još pojačati, što predsjednik kaže? Pa, onda prvo da krenemo ovo od početka, pa imamo još u ovom dijelu, imamo još 4 utakmice, jednu, 3 vani i jednu u kući. Isto su, ovaj rang natjecanja izuzetno zahtjevan i kažem, sam početak sezone je bio dosta turbulentan za nas, trebalo je selektirati igrače i kažem, ovih zadnjih 3-4 mjeseca mislim da smo pokazali da pripadamo ovom rangu natjecanja. Nama je želja svakako da ostanemo gore u vrhu. Sam predsjednik to želi od prvog dana, ta vjera njegova i energija nas jednostavno drži i usmjerava ka našem zajedničkom cilju i mislim da je to jako pozitivna stvar. Kako ne, sad evo kad si spomenuo predsjednika Komaka, mislim ne samo da želi ostati u vrhu, on želi ući u prvu ligu pa napasti nešto više. Vidjeli smo njegove izjave što ljudi onako nekako možda i s čuđenjem čitaju da jedan klub iz malog mjesta Jurjevca ima predsjednika s takvim ambicijama, ali to isto nije bez podloge sve. Možeš ti, Igor, iz prve ruke reći, znači uloženo je u momčad i vjerujem da će se i dalje uložiti. Što misliš o tom njegovom karakteru, toj njegovoj karizmi, koliko to i pozitivno djeluje na igrače? To se vidi da djeluje, on s tobom sjedi na klupi za vrijeme svake utakmice, jel? Da, pa gledajte, Ivan Komak je predsjednik nogometnog kluba Zrinski Osječko. Njegovo je legitimno pravo da ima svoje ciljeve i mi kao ekipa to poštujemo. On nas prati iz tjedan u tjedan. Ja osobno sam na dnevnoj bazi, redovito se čujemo i ja ga iznimno poštujem zato što je čovjek s obzirom na te godine ima takvu energiju i količinu vjere koju evidentno prenosi na sve nas i na igrače i na sam stil igre, tako da svi zajedno, ja mislim, možemo biti sretni što takva jedna osoba stoji iza nas. Tako je, sada se vratimo taj na dio terena, to vidi se i u TV prenosima, na kamerama i sve kada su utakmice, kako sjedi na klupi, da on zna nekada reagirati na neke situacije, ali ti si glavni trener, kakva je ta suradnja s njim? Sigurno i ti nekad povikneš i njemu, kažeš predsjedniče, šefe, nemoj se miješati sada, ne može ovo, ne može ono, jel tako? Možeš i spomenuti svoj stručni stožer, ko ti je pomoćnik? Nije Komak pomoćnik, imaš drugog pomoćnika, jel? Pa osim Ivana Komaka, da, imam i Vedran Kovačić, on je zadužen za fizičku spremu, imam Denisa Pintarića koji je zadužen za rad sa vratarima. Ja sam ponosan na te dečke, oni sami znaju zajedno sa mnom što smo sve prolazili od pripremnog perioda pa sve do sada. Što se tiče gospodina Komaka, apsolutno mi zajedno sve radimo, planiramo sve, razmišljamo, dogovaramo. Osobno ja nemam nikakvih problema s njim da on sjedi sa mnom, da sugerira. Mislim da percepcija javnosti je apsolutno pogrešna, to je jedna pozitivna osoba. I ja mislim da igrači isto, da mi nemamo nikakvih problema s njim. Dapače, ja i želim da je takva osoba uz mene. On meni daje isto određenu količinu samopouzdanja i energije. I tako da, opet kao što sam i naveo malo prije, možemo biti samo sretniji nego dragi Bog poživi još jako dugo. Kako ne, i doista mi to želimo, ali evo i možemo se vratiti na taj teren. Prije svega ova utakmica sa Vukovarom, derbi je bio gdje ste slavili pobjedu. I dosta su izjednačene te utakmice, većina. Vidjeli smo i Šibenik imao svojih kikseva, evo i danas se mučio protiv Solina, jedva je pobjedio 1-0. Ali ajde prije tih rezultata sam da se vratim na Gradski vrt od ove sezone. Koliko vam je tamo dobro, koliko vam je tamo lakše sada igrati? Hoćete se navikniti na Gradski vrt i da možda sljedeće godine, ako uđete u prvu ligu, tu igrate elitni razred, jel? Pa da, bili smo, u početku je bilo to na stadionu novog kluba Čepin. Tamo smo se isto jako ugodno osjećali. Onda smo preselili na Gradski. Mislim, ne moram ništa pričati, javno zna šta znači Gradski vrt.
to je opet bio nam jedan dodatan impuls, obaveza i odgovornost je da budemo još bolji, još profesionalniji. I tako da to za nas nije osobno teret, nego da pače, to nam daje jednu pozitivnu energiju. Vidjeli ste sami, znači ova liga, ovaj rang natjecanja je izuzetno zahtjevan. Dolazi puno tih igrača, mlađih igrača, igrača koji imaju određenu statistiku, možda nepoznanica i za nas trenere i za javnost. Tako da sve u svemu, kao što ste pitali na početku, nisam bio siguran gdje nas to može dovesti, ali ja smatram da iza jednog sustavnog rada i jednog zajedništva da se može jako puno napraviti, znači u bilo kojem rangu natjecanja. Kako ne, evo sada se vratimo, Igore, što si spominjao zapravo i selekciju momčadi, ekipe, malo ekipi, znači evo po čemu je vaša ekipa jaka, dobra, što je najveća snaga momčadi, imate tu neke iskusne igrače koji ste doveli ciljano, jel tako, a i neke mlađe i talentirane koji se pokazuju svojim nastupima da će imati budućnost veliku u nogometnoj karijeri, jel? Pa da, mi smo, da budem iskren, imali smo jako kratko vrijeme za selekciju igrača u ljetu, tu su mi pomogli i gospodin Komak i gospodin Ivica Kocur. I mi smo skupili određeni fond igrača, roster igrača, nametnuli određeni stil i rad. Ja mislim da su oni to do sad jako dobro prihvatili i mi nemamo nikakvih uopće problema. Ja mogu samo biti sretan što uopće vodim i što su mi dali priliku da vodim takve dečke. Ja predsjednik je tražio da ih 30% dignem. Ove dečke koji su ostali još i od prošle sezone. Ja mislim da smo mi to napravili. Naravno da ima još prostora. Vjerovatno u zimi, ako bude ovako kako je do sad, ja isto mislim da bi trebali uz određena pojačanja dvojicu, trojicu igrača da malo još budemo konkurentni u određenim linijama, podići još jedan viši nivo i naravno i želju da budemo još bolji nego što smo u jesenskom dijelu bili. Vjerujem i da hoćete, naravno pratit ćemo se. Igor, evo i tvoja osobna karijera trenerska, vjerujem da je sada i u pravom jednom usponu i možda dolazak u Zrinski, da je do sada možda, evo ako možeš iz prve ruke reći, bio tvoj najveći potez, da će kruna karijere biti ako sa ovom momčadi izboriš plasman u elitni razred. Jel hoće? Pa čujte, to je naravno da to cilj svakog igrača, ja mislim Zrinskog. Mene osobno, kažem, idem dan po dan, znam da je nogomet izuzetno kompleksan sport. Sve se može preko noći promijeniti. Evo i današnja utakmica isto Šibenik-Solin. Kad sam gledao, jednostavno nisam mogao vjerovati da su ovi, ajmo reći, pri dnu tablice, a ovi da su gore. Ali upravo to, imao, da, mogu da, to otići na drugu tako stranu. Je, da, upravo je to je čar i ja to ove lige. I ja to i upozoravam svoje igrače, isto tako i predsjednika i on mene. Da moramo biti izuzetno ozbiljni u svakoj utakmici, ići jednostavno ono, kako bi rekao, na kost i na glavu i da onda šta dođe, dođe. Tako je, sad kad to spominjemo, ili više gledaš šta je rezultat, što ste rekao, idemo na kost, na glavu, na rezultat, više je bitno je sad zadržati to prvo mjesto na ljestvici, jako je duga sezona, ili gledaš na taj način da ekipa možda i igra ljepše, da zabija više golova ili više na rezultat? Pa ja nisam osoba i trener koji je tako na dugoročno razmišlja. Ja idem, kažem, iz vikenda u vikend i tako i pokušavam koncentrirati i fokusirati igrače svoje za sljedeću utakmicu. Naravno da bi svi htjeli da smo gore i mi ćemo pokušati, da ćemo sve od sebe, da ostanemo što duže gore. Ali, kažem, još je jako duga sezona, znači to je jedan maraton, ne, jednostavno mi nemamo pravo na kiks. Kako bi rekao, da budemo ono, sad ćemo ovaj vikend igrati lagano zato što igramo protiv Solina. Ne, apsolutno. Upravo suprotno je, znači svaki vikend nam je kao da igramo finale Lige prvaka ili kao da igramo protiv NK Osijeka na opstrane areni. Tako je, da, evo mi ćemo sad lagano otvoriti telefone za gledatelje ako žele pričati o našoj drugoj odnosno prvoj nogometnoj ligi, naši gost Igor Budića, trener lidera na ljestvici prve nogometne lige Zrinski Osječko 1664, nazovite nas na naše brojeve telefona. Kad si spomenuo i sad Igor, NK Osijek bio nam je prije tebe gost, Vedran Jugović kapetan ekipe, možda usporedba prve HNL odnosno elitnog razreda da Supersport HNL-a i druga, se slažeš da to nije toliko više velika razlika između prvog i drugog ranga. Vidjeli smo koliko su dosta kvalitetnih ekipa i ovdje i kad se nađu i u kup natjecanju i nekim prijateljskim utakmicama, su to doista podjednake utakmice. Nema te velike razlike više u kvaliteti. Pa čujte, ta Superliga, naravno da je to nešto vrhunac i da je to jedan viši nivo. Ima određene i prednosti i nedostatke, naš rang natjecanja. Ima dosta kvalitetnih mladih igrača koji dolaze, kojima treba određeno vrijeme prilagodbe na sam intenzitet i brzinu donošenja odluke. Ali kažem, pogotovo kup natjecanju, to su najopasniji protivnici iz nižeg ranga.
Tako da sve u svemu, meni je jako drago što je i Superliga ovako uzbudljiva, a i naš rang natjecanja gdje jednostavno mi kad smo krenuli, mi smo bili apsolutni outsideri, sad već se zovu, pitaju ko je taj Zrinski, tako da kažem, vidit ćemo kako će to donijeti. Tako da možeš sad reći, možda naravno ti kao trener vjerojatno ćeš reći da možete, ali onako iskreno, ako da sad igrate s Rudežom recimo, jel bi ga mogli pobijediti? Vjerojatno bi to bila jedna ravnopravna utakmica ili s nekom drugom ekipom iz Supersport HNL-a, jel? Pa ja nikad ne mogu sa sigurnošću reći da ćemo nekom pobijediti, ali da ćemo se potući, to sigurno mogu. Sigurno, ali da bi ti trebalo neko pojačanje, vjerujem Igor da će to doći sad jedno od posljednjih pitanja što je bitno, vjerujem da znaš u razgovoru sa predsjednikom, ako se izbori taj plasman i to prvo mjesto, da će sigurno se pronaći nekakve financije, jel hoće da se dovedu pojačanja. I naravno da ti tvoji će biti, jesu li tvoji ciljevi vezani uz klub da onda ostaneš igrati, odnosno trenirati Zrinski, ili se vidiš negdje poslije toga dalje kad obaviš taj posao? Pa kako čujte, to su sva ta pitanja koje ste naveli, to je isto većinom usmjereno ka ljudima koji vode ovaj klub. Imamo dosta kvalitnih mladih igrača, koja je, znači, moja odgovornost da isto njih dignem iz kola u kolo, iz vikenda u vikend. Jasno, ako budemo udarali na neke i gledali na neke više ciljeve, naravno da će se predsjednika pitati, on će donijeti tu odluku da li će nam nešto trebati ili neće, ali ja sam naučio kroz taj neki svoj trenažni proces da to što imam, radim s time i pokušam uvijek dati maksimum. Tako je, to i pokazuješ doista na svakoj utakmici. Evo, najavit ćemo sad ono što si rekao, Solin koji smo danas gledali protiv Šibenika u gostima, minimalan poraz vam je sljedeći protivnik domaćin, jel tako? I onda dolazi Šibenik derbi u Gradskom vrtu. Da, tako je, imamo u gostu. Teško će biti jedna i druga utakmica. Apsolutno, apsolutno. To su momčadi iz Dalmacije, ja točno znam kakav stil igraju, oni nas samo čekaju, pogotovo Solin. Isto tako dolazi Šibenik gdje sam isto svoje posljednje dane igračke karijere isto proveo. Šibenik po meni isto favorit ove lige, ali kažem, ovom priliku pozivam sve gledatelje i sve vjerne navijače Zrinskog Jurjevca da dođu taj vikend i da nas bodre i da nam daju taj vjetar u leđe. Tako je, i to sam sad kad si baš htio spomenuti navijače, kad si spomenuo, nema ih puno naravno, ali u Gradskom vrtu ih može biti sve više i više na utakmicu. Čuli smo i sad protiv Vukovara da je bilo i navijanja i svega, jer ih može iz tog vašeg mjesta i naravno okolnih slavonskih odakle igrači dolaze doći navijači podržati, a su većem broju, jer to očekuješ na Gradskom vrtu. Apsolutno, ja kad gledam te silne tribine, kad se sjetim svih tih emocija prijašnjih godina, naravno da nam je svima želja. Ali isto tako mi se moramo potruditi da privučemo javnost i navijače da dođu, da pogledaju nas, jer ja mislim da mi do sad imamo šta da smo do sad pokazali nešto i mislim da će i u buduće da ćemo imati šta pokazati. Vjerujem da hoćete, doista su zanimljive sve te utakmice. Želim Igore puno sreće dalje, da nastavite sa pobjedama i zašto ne da opet nakon nekog vremena Slavonija, istočna Slavonija ima dva prvoligaša, odnosno dva kluba u elitnom razredu, to vam doista želim. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa na pozivu i kažem, ja mislim da nas očekuju velike stvari. Da, i vratimo se dalje i vjerujem da ćemo ponovo imati Igora i vas ili nekog od igrača, pa možda i predsjednika u našim emisijama i da ćemo pričati o tom velikom uspjehu nogometnog kluba. Puno sreće dalje, hvala na gostovanju u emisiji. Hvala vama. Evo, cijenjeni gledatelji, bio je to naš drugi nogometni gost Igor Budiša, trener NK Zrinski Osječko 1664. Pratit ćemo naravno i prvu nogometnu ligu. Dosta nas toga zanimljivog čeka u završnici prvenstva, ali pred kraj emisije moramo ponuditi jednu priču o ritmičkoj gimnastici, jer klub ritmičko-športske gimnastike Rondo Osijek 30 godina slavi ove godine, a bio je 16. po redu međunarodni Rondo kup u dvorani Gradski vrt. Pogledajmo prilog pred kraj, pa se ponovo vraćamo u studio. Klub ritmičko-sportske gimnastike Rondo iz Osijeka jedan je od najboljih i najdugovječnijih u Hrvatskoj, a posebno poznati van granica naše zemlje po tradicionalnom Rondo kupu. Preko 360 mladih ritmičarki u dva dana natjecanja i ove godine u Gradskom vrtu će pokazati svoje naučene vještine u ovom prelijepom ženskom sportu. Važno je nama zapravo jedini cilj popraviti ocjene, jer za dva tjedna nam stiže državno prvenstvo. Pa nam je to najvažnije, trebali bi podići status u reprezentaciji. Rondo, gdje je klub Hrvatskoj? Rondo? Da, po plasmanu. Halo. Broj 1. Halo, još pitate. Ne, zezam se. Pa imamo dvije juniorke koje su u B i A statusu u reprezentaciji i to nastojimo još poboljšati. I sad ćemo vidjeti za državno šta će ko napraviti. Klub ritmičko-športske gimnastike Rondo iz Osijeka slavi ove godine 30 godina kluba i to je poseban jubilej kojeg vrijedi obilježiti na najbolji način. Kroz klub su godinama prolazile vrhunske gimnastičarke, a sada, iako nema više Ive Janjić koja je nastupala na europskom prvenstvu, dolaze nove djevojke njenim stopama.
Jedna je Janjić, ali imamo evo Petru Brstilo, sad će vam dati izjavu, Ivu Lišnić, ona će doći malo kasnije. One bi se trebali još napredovati na natjecanju, pa ćemo vidjeti. Samo kratko, Rebeka, što je ljepota ovoga sporta? Ti si jako dugo u njemu, evo, po čemu je on poseban, što je najljepše? Što je najljepše? Što vi možete, osim motoričkih sposobnosti koje se razvijaju, to neću ni ulaziti jer je gimnastika baza za sve. Vi možete sve svoje emocije, sve svoje osjećaje skupiti i to iznijeti na terenu 13x13. I imaš minutu i 30 za sve što osjećaš pokazati. Bavim se gimnastikom već 8 godina i evo, prije par mjeseci sam ušla u vas status reprezentacije. Jesu očekivanja velika da napraviš neke rezultate, možda kao što je Iva Janjić bila ili se više iz ljubavi baviš ovim sportom? Pa sada na državnom očekujem biti među prve tri da mogu osvojiti stipendiju. 15 godina će uskoro biti da sam već treniram u klubu, treniram od malih nogu, u vrtiću sam započela. Jedna me trenica pozvala u dvoranu trenirati i tako se razvila ljubav za ovaj sport i otac sam u ovom sportu i ne prestajem. Odlično, i znači cijelo vrijeme iz ljubavi si trenirala, ali rezultati su bitni, jel želiš nešto rezultatski ili čisto bitno se baviti? Pa više mi je da se bavim, a iako rezultati su naravno bitni, omogućavaju znači, kategorizacije i pomažu ono, pri stipendijama, upisima na fakultet, srednja škola, to sve pomaže. I znači rezultati su uvijek naravno bitni i pomažu klubu i donose nam uspjeh. Osječki klub svake godine zasluži visoke ocjene za organizaciju ovako zahtjevnog natjecanja, a dvorana Gradski vrt okupi najbolje gracije ritmičarke iz cijeloga svijeta. Ritmika privlači svoju pozornost najviše zbog svoje ljepote i atraktivnosti, a 16. po redu Osječki rondo kup najmasovnije je međunarodno natjecanje u Hrvatskoj. Evo, sa ritmikom smo polako došli do kraja naše emisije. Vjerujem da vam je bilo večeras zanimljivo sa dva naša nogometna gosta. Družimo se ponovo i za 7 dana sa nekim novim gostima iz drugih sportova. Biće dosta toga. Evo, već u srijedu, da ne ponavljamo, Osijek Hajduk na Opus Areni, ali i sljedeći vikend će biti od odbojke i nekih drugih dvoranskih sportova dosta događaja. Ponovo se vidimo u punom pogotku u ponedjeljak, prije toga u petak u emisiji Sporta nikad dosta. Hvala vam i doviđenja.